Iako je Medo često omiljeni lik iz raznih crtića i neponovljivi plešanac, također treba znati da su medvjedi divlje životinje koje u prirodi nisu za igru i maženje. Medvjedi uglavnom bježe od ljudi, no susreti su ipak mogući. Kako bi susrete smanjili na najmanju moguću mjeru, dok se krećete šumom, budite u grupi jer samim time stvarate dovoljno buke da vas životinje na vrijeme primijete. Ako ste u šumi ili u sumraku ili noću, pogotovo je bitno stvarati dovoljno zvukova da se životinje upozore. Ako naiđete na medvjeda, trebate ostati smireni, ne trčati, stanite i pravite se većim nego što izgledate. Ako ste u grupi, samim time ćete ostaviti dojam puno veće osobe nego što ste sami. Polako i mirno se udaljite od medvjeda i nemojte mu stajati na putu. Ako se dogodi da sretnete slučajno medvjedicu i mlado, što je vrlo rijetko, ni slučajno se ne približavajte ni mladuncu, ni majci. Majke su vrlo zaštitnički nastrojene i neće prezat pred tim da vas napadnu ako se osjete ugroženi. Mirno se udaljite, ostavite im dovoljno prostora i kad se krećete, krećete se unazad gledajući u medvjeda, tako da u svakom momentu znate ako krene negdje gdje možete polako se izmaknuti. Lidl, više za vas.